U sklopu projekta Povratak prirodi kojeg Radio Velika Kladuša realizira uz finansijsku pomoć Ministarstva za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša Unsko-sanskog kantona, danas govorimo o prirodnom potencijalu kojeg općina Velika Kladuša ima u šumama. Naš prvi sagovornik je Edin Bajrektarević, poslovođa za uzgoj i zaštitu šuma na području općine Velika Kladuša u sklopu šumsko-privrednog društva Unsko-sanske šume. Gospodine Bajrektareviću, dobar dan. Dobar dan. Za sami početak, recite nam koliko je šuma na području općine Velika Kladuša? Na području općine Velika Kladuša Unsko-sanske šume gazduju na površinu 2830 hektara. Od toga je 365 hektara visoke šume, 370 hektara kultura i 1655 hektara izdanaške šume, dok ostali dio otpada na šiljake, goleti i dio koji će nekada biti šuma faktički. Koje mjere uzgoja, odnosno zaštite šuma provodite? Mjere uzgoja i zaštite šuma mi vršimo na području općine Velika Kladuša. Vršimo pošumljavanje na površinama gdje su vršene sječe kultura koje su napadnute od potkornjaka unazad nekoliko godina. Na tim površinama uglavnom kultura smrče gdje potkornjak vršio napade. Na tome dijelovi vršili smo sječu i vršimo zamjenu fački. Zato što je smrčaj na području općine Velika Kladuša u vrlo niskom dijelu nadmorske visine i nije... bukvalno nije namijenjeno za to područje. Zamjenu vršimo sa lišćarima, uglavnom bukve. Šta je najveća, odnosno koja je najveća prijetnja šumama? Pa sa naše stajališta gledišta, najveća prijetnja šumama su uglavnom požari koji u ovoj prošloj godini haraju na cijelom kantonu, tako i na području općine Velika Kladuša. Iz razloga najvjerojatnije nesavjesnog paljenje korova od strane građana i gdje smo imali ogromne poteškoće pri gašenju požara koje su se dešavale i na privatnim posjedima šume, livada i tako, gdje smo gasili fački zajedno sa vatrogascima. Imali bespravne sječe šuma? Koliko je zastupljen taj problem? Pa bespravna sječa je definitivno na području općine Velika Kladuša u državnim šumama, znači gdje mi gazdujemo, svedena na najmanju moguću mjeru. Stvarno na najmanju moguću mjeru. Razlog je čuvarska služba koja je konstantno na terenu, zakon o šumama koji tretira onaj bespravne sječe sa kaznama i nikome se i ne ide na... po sudovima. Što se tiče bespravnih sječa, tu smo nezadovoljni, već prezadovoljni, da stvarno da nemamo tu puno problema i da bukvalno svedemo na minimum. Gospodine Bajrektareviću, i za kraj, požari su najveća prijetnja ovom prirodnom potencijalu općine Velika Kladuša. Jeste. Po vašem mišljenju, šta bi trebali uraditi da se ovaj prirodni potencijal što bolje zaštiti, što bolje iskoristi? Kad se radi o požarima koji su stvarno svima i na privatnim i na društvenim površinama su ogroman problem. Prvo bi apelovao na građane, na lovačka udruženja, lovce koji su sa područja gdje izbije požar. Znači najbitnije nam je pravovremeno djelovanje. Znači, šume su ipak i suviše vrijedno prirodno bogatstvo da bi ih tek tako olako uništavali. Gospodine Bajrektareviću, vama hvala. Hvala i vama. Bio je ovo razgovor sa Edinom Bajrektarevićem, poslovođom za uzgoj i zaštitu šuma na području općine Velika Kladuša u sklopu šumsko-privrednog društva Unsko-sanske šume, a sa kojim smo razgovarali u sklopu projekta Povratak prirodi. O prirodnom potencijalu kojeg općina Velika Kladuša ima u šumama danas razgovaramo i sa Omerom Kapićem, sekretarom Udruženja Lovačka organizacija Velika Kladuša. Gospodine Kapiću, dobar dan. Dobar dan. Gospodine Kapiću, lovci su ti koji najčešće borave u šumama. S aspekta divljači, koliko općina Velika Kladuša, odnosno koliki je ovo potencijal naše općine? Od divljači sa kojom
možemo reći da se slobodno i ponosimo, a što sam rekao da je rezultat dobrog gazdovanja lovištem, je visoka divljač od koje bi napomenuo divlju svinju, na koju je veoma atraktivan i interesantan lov. Također, pored divlje svinje imamo strneću divljač, gdje je njena populacija iz godine u godinu sve veća. I napomenuo bi da u zadnji par godina povremeno imamo i vuka koji nam dolazi iz susjedne Republike Hrvatske. Znači, to je od ove visoke i krupne divljači. Od sitne divljači također bi napomenuo da imamo dobar broj populacije zečije divljači, divljeg zeca, fazanske divljači, kao i divlje patke koja je nastanjena uz vodotake rijeka i rječica na području općine Velika Kladuša. Možemo reći da su šume na području općine Velika Kladuša bogate sa divljači? Da, svakako. Mi imamo te šumske komplekse koji, po kojima su nam i lovovi atraktivni. Recimo, dijelovi lovišta Bukovlje i Bosanske Bojne su nam najzanimljiviji i najatraktivniji za lov divlje svinje i srneće divljač. Također bi napomenuo i lovište Stabanđe do Radoča, do granice sa općinom Bužim. To je na ovoj lijevoj strani. Na desnoj strani lovišta bi napomenuo, znači, lovište Johovica, koje je isto također atraktivno za lov prvenstveno visoke divljači u ovome ljetnom lovu, a u jesenjem lovu najatraktivniji dio lovišta za lov sitnije divljači, znači zec, fazan, lisica, štetočina i ostali predatora. Ja sam na početku razgovora napomenula da su lovci ti koji najčešće borave u šumama. Mijenjaju li se šume u smislu povećane ili smanjene zagađenosti, sječe i ostalo? Pa što se tiče zagađenosti, ono što lovci su, što se da primijetiti, mislimo da je smanjen opseg zagađenja, prvenstveno, znači, šuma i našeg lovišta, jer ranijih godina smo imali evidentirane veće deponije smeća u lovištu, što do sada nije slučaj. Ako ima, i ako ima, to su neki trenutni pokazatelji gdje lovci na terenu odmah to riješe. Kad je u pitanju ilegalna sječa šumskog gospodarstva na području naše općine, mislim da ona je uvijek izražena i po informacijama koje dobivamo od lovaca, koji su u susretu sa tim ljudima koji se bave tom vrstom ilegalne djelatnosti, mislim da su već na granici iskorištenosti. Ili su službe koje sprečavaju to veoma aktivne, uglavnom pokušavaju i u susjednoj Republici Hrvatskoj sa sječom nadoknaditi tu razliku koju kod nas ne mogu iskoristiti. Gospodine Kapiću, bogatstvo u divljači, evo, rekli ste smanjena zagađenost šuma, što znači da su relativno čiste. Sve su to uslovi da se ovaj prirodni potencijal bolje iskoristi. Po vašem mišljenju, šta bi trebalo uraditi da se to uradi, odnosno da se zaštite šume? Dvije stvari bi prvo napomenuo koje su štetne za potencijal i šuma i kad je lovstvo u pitanju, su šumski požari. Proljetni šumski požari su veliki problem kako za šumsko gospodarstvo, tako i za divljač. Jer u tom periodu strada veliki broj mlade i nejake divljači, što se odražava na kapacitet i na njihovo brojno stanje u konačnici. Ali u cjelini smo zadovoljni. Drugi taj negativan dio koji bi napomenuo je još uvijek aktivna minska polja, koja su, pogotovo su nam
pritjeća ona koja su neobilježena, koja su nepoznata. Jer u proteklu godinu dana smo lovci tokom vršenja lovne aktivnosti su znali u lovištu da pronađu eksplodirana minska eksplozivna sredstva i onda aktiviranjem civilne zaštite i ove ostalih struktura. Označeno su to područje ili neoznačeno? Pa pojedinačni su to slučajevi i to se odmah riješi, ali kažem da je to prijeteći jer dok se pokaže jedan ili dva primjerka takvog sredstva, znači da i negdje ima još. Spriječiti požare i očistiti od mina? Pa imamo obećanja od države i državne institucije što se tiče minskih polja da će u neko dogledno vrijeme i to biti riješeno. A požari su naša stvar koju moramo mi sami sebe u glavi donijeti odluku da jednostavno neke stvari ne radimo što smo radili prije. I... Gospodine Kapiću, čiste šume, divljač, evo i gljive, sve su to razlozi za povratak šumama, povratak prirodi. Da, svakako. Mi u konačnici, krajnji cilj rukovodstva, sadašnjeg rukovodstva lovačke organizacije Velika Kladuša, koji je na čelu već duže od 10 godina, je da općina Velika Kladuša da zaživi lovni turizam na području naše općine. S obzirom na povećano brojno stanje i veliki interes za lov ove visoke divljači, rekao sam, znači prvenstveno divlje svinje i srneće divljači i u jesenjem lovu sitnije divljači zeca i fazana, pokušava, mislim da ćemo u naredni 2-3 godine najduže, a možda i ranije, završiti ovaj svoj objekat lovački dom, čiji kapaciteti su prvenstveno namijenjeni, znači, lovnom turizmu, da bi mi mogli svoje goste, znači, adekvatno primiti, smjestiti i da ljudi budu zadovoljni prvenstveno sa lovom, a onda i sa svim ostalim ovim našim aktivnostima. Bio je ovo razgovor sa Omerom Kapićem, sekretarom Udruženja Lovačka organizacija Velika Kladuša, sa kojim smo također razgovarali o šumama općine Velika Kladuša. O ovom prirodnom potencijalu govorili smo u sklopu projekta Povratak prirodi, kojeg Radio Velika Kladuša realizira uz finansijsku pomoć Kantonalnog ministarstva za građenje, prostorno uređenje i zaštitu okoliša.